Prvo sapun, onda parfem, kaže jedan naš čovjek za političare koji dolaze iz Bosne i Hercegovine. Ali, koliko vidim, mojem gostu ipak je važna britvica, kao i meni. Uostalom, danas je s nama Slaven Raguš, predsjednik Hrvatske republikanske stranke iz Mostara, je došao u Nedjeljom u 2. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu, pozdrav vama, hvala, čast mi je što sam gost vaše emisije i pozdrav svim gledateljima Hrvatske televizije. Imate li problem sa sapunom i parfemom? S britvicom vidim nemate. Nemam problem ni sa sapunom ni parfemom. Mislim, to je nepristojno pitanje, ja malo ironiziram cijelu priču, tako da za uvod. Ali prije 3 godine ste imali problem sa mnom. Pa sam ja rekao, dođi Slavene, pa vas zezaju sad po cesti. Neki dan ja ulazim u banku i kako sam radio u banci, prepoznala me, naravno, kolegica jednega je, dođi Slavene, dođi, ali ja moram, bacili ste mi rukavicu u lice, ja moram samo iskoristiti minut i po da vam pojasnim zašto sam ja to pisao. Ja gledateljima samo moram reći što je. Po srijedi nećemo privatizirati ovu emisiju, ali kao neka zezancija za uvod. Prije 3 godine bio bi mi Bakir Izetbegović gost. Vi ste nezadovoljni emisijom, napisali da sam nepripremljen, loš i tako dalje i tako dalje. I sad da čujemo, eto. Pa, pazite, dakle, hrvatski narod je u Bosni i Hercegovini neravnopravan. Gazi nam se ljudska prava, građanska prava, politička prava. Transporterima nam je uništeno gospodarstvo početkom 2000. godine. Dugim cijevima su nam ukradeni mediji. I onda mi gledamo na HRT kao našu televiziju. I onda gledamo tamo Bakira Izetbegovića, koji je personifikacija svega toga što nam se događa u Bosni i Hercegovini, kako uz sve to želi kreirati neku svoju povijest. Ja neću mu dopustiti da kreira neku svoju povijest. On govori o nekim tisućama branitelja armije Bosne i Hercegovine koji su ginuli za Hrvatsku. Ja sam vam ovdje izvadio samo jednostavno Google pretragom. 27 oficira armije Bosne i Hercegovine koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku. Od Sefera Halilovića pa ljudi direktno involvirani u granatiranje Zadra, Benkovca, Karlovca i Vukovara čak. Njegov otac je 6. listopada 1991. rekao ovo nije naš rat. I onda on govori kako su Bošnjaci sudjelovali u obrani Republike Hrvatske. Ali dajte vi meni recite jednu drugu stvar, to mi je još zanimljivija, pa ćemo onda krenuti na ozbiljne teme. A to je da oko vašeg gostovanja ovdje u Nedjeljom u 2, to se sada stvorila i neka priča. Dakle, ima različitih, računa se na više strana teorije zavjere. Ima više teorija zavjere. Prvo da je UDBA platila termin, pa da je Željko Komšić platio termina, a zadnja koju sam čuo u petak da je Andrej Plenković platio termin kako bi se obračunao sa Draganom Čovićem. Pa eto, ja ne znam koja je istina. Ova zadnja je zanimljiva. Eto. Dakle, on je vjerojatno uplata išla direktno iz Njujorka gdje je on sad bio govorio. Ali evo, tu ste gdje ste. Sanji Mikleušević-Pavić, HRT je platio da ode u Mostar, napravi prilog o vama i vašoj stranci. Pogledat ćemo ga uvodno, nakon toga se vraćamo u emisiju i razgovaramo o nekim temama koje ste već otvorili, ali otvorit ćemo ih i detaljno. Prava čovjeka i građana koji može da učestvuje u političkom životu ravnopravno bez obzira na razlike u pogledu nacionalnosti, vjere, profesije i bilo kakve druge su osnovica za razvoj jedne demokratske moderne evropske zemlje. Gospodine Salkiću, tu je građanski koncept koji mi zastupamo. Građanski koncept u kojem ste vi većina. Ovo je izjava Slobodana Milošević. Pa što niste u Jugoslaviji zastupao građanski koncept? Zar nismo? Gospodine, ovo je izjava Slobodana Miloševića iz 1989. godine. Citiranjem ove Miloševićeve izjave rođeni Mostarac, magistar znanosti, 44-godišnji Slaven Raguš, suprug i otac troje djece Natana Kele doveo bošnjačke predstavnike. Slobodana Miloševića i srpsko... Dok su ga jedni hvalili, drugi su ukazivali da izjavama van konteksta stvara nove podjele u ionako teškoj BiH zbilji. No tko je aktualni predsjednik našoj javnosti relativno nepoznate Hrvatske republikanske stranke? To je jedna desnija politička opcija od HDZ-a BiH. Rekao bi da je na neki način direktnija i izravnija nego što to govore predstavnici HDZ-a BiH i ostalih stranaka Hrvatskog narodnog sabora. Rekao bi da i sam naziv o njima jako puno govori. Zapravo oni se zauzimaju za preustroj Bosne i Hercegovine, prije svega sa 3 federalne jedinice, što zapravo je sanja i većina Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kritičan prema politici bošnjačkih prvaka, posebice Bakira Izetbegovića, Raguš ne štedi ni one iz vlastitih redova. Da me krši maslina, vino raga Neretva,
trenutno u Bosni i Hercegovini jednaku odgovornost za situaciju i stanje hrvatskog naroda i hrvatskog čovjeka kao pojedinca, jednaku odgovornost nose i Sarajevo i aktualno političko vodstvo Hrvata predvođeno HDZ-om Bosne i Hercegovine. Oštrica kritika upućena je stožernoj političkoj stranci koja je u BiH dominantna desetljećima, a čiji fokus tvrdi nije na općem dobru. Što će ponuditi? Dakle, demografski stojimo loše, gospodarski stojimo loše, ekonomski stojimo loše. Dakle, apsolutno ništa drugo HDZ ne može ponuditi osim napada na Sarajevo i obrane i od tih prijetnji od Sarajeva. Da postojeći sustav privilegiranih političkih elita dominira nad potrebama pojedinca, svjedočio je, kaže, i kao volonter u radu s najranjivijima. Ta je platforma u dijelu onih razočaranih političarima i politikama koje godinama predstavljaju Hrvate u BiH naišla na plodno tlo. U stranku sam došao prije jedno 5-6 godina i jednostavno su me privukli ljudi, ideje nove. Aktivirao sam se zato što su loši i već aktivirani od mene, a bolji ne žele ili ne smiju ili neće. I zato sam se aktivirao. Znači, da žele bolji od mene, da je ovo društvo uređeno, ja bio presretan. Bavio se proučavanjem i predavanjem u prošlosti i u život. Međutim, ovako osjećam moralnu obvezu pokušati nešto promijeniti. Nabolje, naravno. Profesor povijesti urodi se Mostar iz Zagreba, gdje je imao stalan posao i sigurnu plaću, vratio prije godinu dana. No cijena tog političkog angažmana, tvrdi, nije mala. Sprečavaju vam se napredovanje na poslu, zapošljavanje. Sve vam je otežano ukoliko ste član HRS. Stranka koja broji 300-tinjak članova uz, kako tvrde, veliki broj simpatizera, osnovana je 2014. Bivši član HDZ-a 1990. zbog, kako je govorio, trulih političkih kompromisa, odlučio se na osnivanje nove stranke koja svoj program temelji na dokumentu Politika po mjeri čovjeka Biskupske konferencije BiH. A na prostoru BiH stanovnika je sve manje. Ja živim u Mostaru koji je za BiH veliki grad, ali tu se osjeti da je puno ljudi odšlo, puno mojih prijatelja odšlo. Političku agendu republikanaca oponenti nazivaju populizmom bez jasnog sadržaja i vizije, manjkave infrastrukture i prepoznatljivih kadrova. Oni koji prate političke kampanje u BiH kažu i krivih koraka uoči izbora 2. listopada. Hrvatska republikanska stranka je nominalno, ne znam hoće li to izborni rezultati potvrditi, ali očekuje se da hoće, najjača oporbena stranka u hrvatskom korpusu u Bosni i Hercegovini, i iz tog aspekta gledamo, bilo bi očekivano da vode puno aktivniju, puno konstruktivniju kampanju. Iako je politika umijeće mogućeg u ozračju izbora, HRS i tu ide suprotno struji. Strategiji Hrvatskog narodnog sabora, koji okuplja sve stranke hrvatskog predznaka, koje će po prvi puta u povijesti za člana predsjedništva BiH poduprijeti zajedničku kandidatkinju HDZ-ovu Borjanu Krišto. Gospodin Raguž i HRS nikad službeno nije izišao, nikad službeno nisu potpisali da su izišli iz Hrvatskog narodnog sabora. Borjana Krišto je izbor Hrvatskog zajedništva, na izbor Hrvatskog narodnog sabora, i sve ono što ide kontra takve politike, mislim da ide na ruku bošnjačkoj politici, ovladavanju izbora Bošnjaka na poziciji izaslanika u Hrvatski klub u parlamentu federacije, odnosno ide na ruku politikama Željka Komšića. Pošto je ona jedina kandidatkinja sa hrvatske strane, legitimnih hrvatskih stranaka Hrvatskog narodnog sabora, a zbog činjenice da imamo dva jaka kandidata na bošnjačkoj strani, pretpostavka i procjena da će glasovi Bošnjaka prije svega se koncentrirati na gospodina Izetbegovića i Bećirovića. S druge strane, Hrvati trebaju zaista masovno izaći i na izbore, i vjerujemo da u tom srazu bi gospođa Krišto mogla postati član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Otkako je za vožnju odabrao 2. autobus, gužva na stanici HRS-a nije pretjerana. Treba imati dobru dozu hrabrosti i smjelosti raditi ovaj posao na način na koji mi radimo, a još veću hrabrost treba biti ući u HRS u okolnostima u kojima mi djelujemo i okolnostima u kojima mi živimo. Evo nas, poštovani gledatelji, u Nedjeljom u 2. Gospodine Raguž, mi čujemo da ste vi desni od HDZ-a. Pa,
moram priznati da jesno budu svi da se radi o lijevoj strani, lijevo orijentiranoj stranci, tako da sve od lijevo je naravno desnije od HDZ-a. Ja ne vidim po čemu je HDZ uopće stranka centra. O HDZ-u možemo nešto kasnije. Ajmo za početak, da vi meni objasnite malo da krenemo relativno polako u emisiju. Kako je živjeti u Mostaru? Pa prelijepo. Da. Klima prelijepa. Ja sam živio dugo godina vani, studirao sam vani i mogao sam se realizirati vani. Vratio sam se u Mostar jer po meni, rođeni sam Mostarac, nema ljepšeg grada na svijetu. Tako da... Nema ljepšeg grada na svijetu koji je tek nedavno dobio vlast, nakon dugo godina. Nakon 12 godina, ne vlast. Dobro, objasnite. Ja, dakle, dobio je gradsko vijeće. Dakle, mi smo bili žrtvom međunarodnih tortura, torture međunarodne zajednice, priglupih nametanja, rashodovanih političara koji su nam dovukli iz Austrije, Njemačke i Slovenije, koji su završavali svoje karijere u Sarajevu i izmišljali koje kakve zakone koji su redom išli na štetu Hrvata. Dakle, vi imate situaciju, da pojasnim gledateljima, da Bosna i Hercegovina nimalo nije suverena država, niti nema apsolutno nikakve odlike suverene države, bez obzira što na papiru ne postoje. Zato što u Bosni i Hercegovini imate ured visokog predstavnika čija je misao jača od ustava zemlje. Dobro, ali kada govorite to, i u Hrvatskoj se pozivaju kada im treba. Naravno. Na to, evo, sad su tražili od visokog predstavnika da promijeni izborni zakon. Da promijeni izborni zakon. I on je, koliko je porazna ta politika međunarodne zajednice. Nisam stigao reći. Dakle, OHR je nametnuo 589 raznih izmjena ustava i zakona, od kojih je preko 300 išlo na štetu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi smo radi intervencija međunarodne zajednice postali neravnopravan narod u odnosu na druga dva konstitutivna naroda. Sad kad govorite o tome, jeste vi i u Mostaru osjećate tako? Kako što vama kao Hrvatu fali u Mostaru? Ajde da vas pitam to. Evo. Meni kao Hrvatu apsolutno ništa ne fali. Kao Hrvatu čovjeku. Da. Ali kao Hrvatu političkoj osobi fali sve. Jer ja ne mogu birati svoje predstavnike u, recimo, predsjedništvo države. Ne može biti moje... zato što bošnjačka politička elita zloupotrebljava taj sustav politički koji nije od 2006. kad je Komšić kandidira, nego početkom 2000. i 2002. Volgan Petrić dao nametnuo izmjene ustava s kojim vi možete praktično sad uzmete BH osobnu i možete dan prije izbora promijeniti svoju nacionalnost. Pričat ćemo o tome nešto kad ćemo pogledati drugi prilog. Ja to nedostaje. Ja se sve trudim nekako u Mostaru ostati. Je li to što Neretva dijeli grad na dva dijela, je li to još uvijek važno u Mostaru? Ne. Dakle, ja, evo, oni govore da sam ja desničar, da sam ovaki, inaki. Ja normalno svaki dan šetam gradom. Možete me vidjeti i na jednoj i na drugoj strani. Ljudi međusobno komuniciraju, ljudi međusobno rade. To što je Mostar postao kao nekakva političko-marketinška paradigma podjela u Bosni i Hercegovini, to je sasvim neka druga stvar. Mostar je jedina više nacionalna administrativna jedinica u Bosni i Hercegovini, istinski više nacionalna i koja funkcionira, u potpunosti funkcionira. Bez obzira što vi imate dvije elektroprivrede, imate dva vodovoda, imate dva pedagoška standarda, imate dva nastavna programa, ali to funkcionira, jer je to recept za Bosnu i Hercegovinu. Sve, zato se u Mostaru trenutno bolje živi nego u bilo kojoj drugoj sredini. Nedavno je u Mostaru porazbijano partizansko groblje, nije to prvi put, jel vas to smeta? Naravno da me smeta, ali isto tako smeta mi kako je došlo do kreiranja partizanskog groblja, jer je eksproprijacijom uzeta zemlja biskupiji, Mostarskoj biskupiji, kako bi se napravilo partizansko groblje. U biti, partizansko groblje nije groblje, nego je spomen obilježje. Tamo nema grobova. I svaka devastacija mene ljuti, naravno da me ljuti. Pogotovo što prva stvar, nitko ne zna tko je uradio tu devastaciju. Mi imamo nekakvih naznaka tko bi to mogao biti, jer dovoljno je pratiti tijek novca. Dakle, kome je u interesu sada da se u Mostaru pišu fašistički znakovi, da se devastira partizansko groblje? To je u interesu istih onih koji su prvi, dakle, nije se osušila boja na partizanskom, ujutro su već bile priopćenja ovih
udruženja Narodno-slobodilačke borbe, gdje je onaj predsjednik, ja mislim, 55. godište, a predstavlja udruženje boraca Narodno-slobodilačke borbe. Dakle, to apsolutno, ako nekome ne ide u prilog, to ne ide Hrvatima u prilog kojima se to redovito fakturira. I tu ja, naravno, imam zamjerke Ministarstva unutarnjih poslova što nisu istražili slučaj do kraja, što nisu izašli. Kažete da je divno živjeti u Mostaru. Bio sam nedavno u Mostaru i kao turist teško mogu nešto zaključivati nakon dana ili dva boravka, naravno da je grad prelijep. Ali ono što se vidi na prvu da jako puno porušenih zgrada ima u Mostaru. Kako to? Zato što nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Mislim, porušenih od rata. Da, nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, tako da imamo problema mi u Mostaru da riješimo te zgrade. Jer kao što vidite, mnoge su riješene baš u središnjoj zoni. Tamo su mnoge riješene. Sve one koje su ostale, primjerice ona staklena banka, nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Ona zgrada preko puta koju ste vidjeli, one razrušene. To je isključivi razlog zašto se ne obnavljaju. Kada govorimo o vašoj stranci, Hrvatskoj republikanskoj stranci, kolegica je napravila prilog u kojem smo vidjeli neke vaše članove i ono, vi se hvalite u izbornom programu, malo sam čitao vaš izborni program, kaže da nitko od članova HRS-a nije bio član komunističke partije, nije stekao, kažete, radne navike u jednopartijskom sustavu. Da. E sad ono da vas pitam... Radne i obrazovne. E, a mislim, a svi iznad 50 su sticali radne navike, osim ako nisu bili na baušteli. U tom sustavu, mislim, kako se hvalite? Ja ne znam gdje su vam roditelji bili. Ako su bili u Njemačkoj, ok. Ali ako su radili u Mostaru, u tom sustavu ali su stjecali radne navike. Ali moji roditelji nisu članovi HRS-a. Moji roditelji nisu članovi HRS-a. Dobro. Mislim, to znači da samo mlade ljude imate kao članove ili primate i one iznad 50? Primam one iznad 50. Koji su stekli te radne uvjete. Ne, pazite. Evo, tu je Gordan Zokova. On je jedan od onih koji je baš rekao da moramo biti drugačiji od ostalih. A ta razlika između nas i drugih što nama politika ne treba u životu. Nijednom članu HRS-a politika nije potreba u životu i mi većinom, dakle nitko od članova HRS-a, od Orjaša do Neuma, pa preko Bihaća, Središnje Bosne do Sarajeva ne živi od politike. Mi smo u politiku ušli u želji da mijenjamo društvo u kojem živimo. Jer vi trenutno u Bosni i Hercegovini imate dvije opcije. Jedna je asimilirati se, da li to političkom Sarajevu i pjevati njihovu pjesmu, asimilirati se političkom Mostaru, da tako kažem, pjevati njihovu pjesmu ili odseliti. Mi smo odabrali treću opciju, boriti se. Vi ste bili sad u obilasku od dobrog dijela Bosne i Hercegovine i pripremajući se za izbore. Kako dišu ljudi po tom pitanju? Mislim, to bi se pitanje isto moglo i u Hrvatskoj postaviti. Mnogi ljudi su otišli, evo vidimo popis stanovnika gdje nas je 400.000 manje u zadnjih 10 godina. U Bosni i Hercegovini su trendovi slični. Jer kako dišu ljudi po tom pitanju? Jel im se ostaje u takvoj državi ili bi svi da mogu otišli preko granice? Moram vam priznati ono što sam se uvjerio, da je više vjere i nade bilo u Domovinskom ratu i netom nakon Domovinskog rata nego što je danas. I to smo mi sebi stavili kao jedan primaran cilj. Prvo vratiti čovjeku dostojanstvo u Bosni i Hercegovini. Vratiti čovjeku dostojanstvo na način da bude jednak pred zakonom, jer u Bosni i Hercegovini zakon vrijedi isključivo ako je čovjek prekršio neke brzinske kazne na putu. Nema slučajeva korupcije. Dakle, vi u Hrvatskoj imate privid pravne države, mi nemamo ni toga privida. Vi imate situaciju da naš premijer federacije ujutro ide na sud gdje se brani od teških kriminalnih optužbi i za korupciju i za pronevjeru. Poslije podne ide kao da se ništa nije dogodilo, ide na sjednice vlade, drži sjednice vlade. I nedavno je držao sastanak antikorupcijskog vijeća. A mogu bi vam takvi primjer koliko god hoći. Imate šefa obavještajne sigurnosne agencije koji je u više predmetom više optužnica i u potpunosti kontrolira obavještajnu sigurnosnu agenciju. Vi ste imali sad slučaj smjene ovoga vašega šefa vojne sigurnosne agencije radi par dnevnica. Nije navodno se radi o milijunskim. Ne znam šta je posrijedi, ali tamo imate, dakle, ne samo šefa obavještajne sigurnosti, ministar sigurnosti, Selimo Cikotić, čovjek koji je direktno uključen u zločine koji su se dogodili u Bugojnu,
je ministar sigurnosti i on je pod optužnicom za teška koruptivna djela, ništa, on šeta i susreće se sa generalima NATO-a, predstavnicima NATO-a. Ovdje ste mi rekli, vi u Hrvatskoj imate barem privid, da, privid borbe protiv korupcije. E kad govorite to, to znači da vama Hrvatska nije domovina ili vam je domovina kad govorite vi tu u Hrvatskoj? Dakle, koja vam je domovina, BiH ili Meni Hrvatska? Meni je domovina i Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Koja malo više? Pa malo mi je više Hercegovina. E, dobro, dobro. Kad je to tako? Kažete da ovaj izborni proces je takav da će vladajućima biti lakše pokrasti izbore nego ranije. Nego ranije. Jeste, jeste. Jel to onda ima smisla uopće izlaziti na izbore? Pa pazite, ima smisla izaći na izbore. Zašto? Kako je krađa? Pa zato što smo mi tu da tu krađu spriječimo i mi ćemo je spriječiti. Mi smo već u dva izborna procesa uspjeli spriječiti izbornu krađu. Uspjeli smo spriječiti krađu u Mostaru na lokalnim izborima i to ćemo napraviti i sada. O čemu se radi? Dakle, opet tu moram spomenuti međunarodnu zajednicu i pripadnika međunarodne zajednice koji apsolutno nemaju ni pojma ni blage veze gdje su došli, a kamoli šta raditi tu. Oni su sugerirali izmjene izbornog procesa 2.5. OSC gdje su unazadili izborni proces, onda se dogodio Christian Schmidt koji je dovoljno unazadio taj izborni proces dajući apsolutne vlasti općinskim i gradskim izbornim povjerenstvima za bilo kakav vid manipulacija. I on je tu stao. Umjesto da je nastavio, ako je već išao, trebao je nastaviti ono što je planirao po pitanju izmjena Ustava federacije, ali ga je Sarajevska čaršija spriječila u tome. Ja znam da to izgleda, kako bih rekao, Don Kihotovski, ali to nije. Mi ćemo to uspjeti. Vi ste spomenuli, mi smo u zadnjih dva mjeseca prošli tri puta Bosnu i Hercegovinu, preko 5-6 tisuća kilometara kako bi organizirali taj sustav, pođu reći, obrane izbornog, sustav zaštite izbornog procesa i uključili smo tu i međunarodnu zajednicu, jer jednostavno međunarodnu zajednicu ne smijete zaobići. Koliko god ja napadao njih, ne možete je zaobići, jer jednostavno Bosna i Hercegovina nije suverena. Dajte to pokušajte što jednostavnije objasniti. Što to znači? Dakle, doći će dan izbora koji je skoro u BiH, je li tako? Da. I što to znači onda? Što je vama važno da se ne dogodi na tim izborima da ne biste bili pokradeni? Da prvo iza 7 sati da se ne ubacuju listići i da se ne poništavaju naši listići. Ništa više od toga. Dobro. A koliko Bosne i Hercegovine danas uopće ima? Vi kažete da je to što je po protuustavnim pravilima raspisani su izbori, da to znači da Bosne i Hercegovine nema. Koliko je uopće ima i kako, na koji način? Gdje je ta Bosna i Hercegovina? Kako mislite koliko ima? Pa koliko ima kad vi kažete da to je poraz Bosne i Hercegovine, da je ona poražena. Ja vas pitam koliko uopće Bosne i Hercegovine ima kao neke države koja može zajamčiti svojim građanima donekle ravnopravne, u ovom slučaju govorimo o izborima. Pa ja, Bosne i Hercegovine ima koliko ćemo se mi izboriti za nju. I tu moramo mi preuzeti odgovornost. Prvenstveno Hrvati u Bosni i Hercegovini kojima se gaze i ljudska i građanska i politička prava. A ko je kriv za to? Ako je to tako? Pa nije tako jednostavno. Prvo je kriva međunarodna zajednica. Dakle, institucija OHR-a koja je još od početka 2000-ti, ponavljam, krenula u proces dekonstituiranja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Sjetite se slučaja Hercegovačke banke, sjetite se slučaja Erotela. Dakle, dvije neovisne međunarodne revizorske kuće. Dobro, oni će reći tu da su se upravo borili protiv korupcije. Ali pazite, to vam želim reći. Dvije neovisne međunarodne revizorske kuće, jedna domaća, su ušle u papire Hercegovačke banke, nisu našle ništa. Ali banka je uništena. Ne samo da je banka uništena, depoziti, ne znam koliko stotina tisuća ljudi su uništeni bez da su im se novci vratili, a da ne govorimo o gospodarskom udaru. Dakle, Erotel televizija, govorim o početku 2000. godine, koji su platili hrvatski porezni obveznici odašiljače. Dakle, dugim cijevima je SFOR došao, skinuo odašiljače, Erotel je stavio odašiljače federalne televizije koja svakodnevno na dnevnoj osnovi više navrata blati hrvatski narod i hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini. Dakle, primarna odgovornost je međunarodne zajednice, ali ne smijemo bježati ni od sebe. Dakle, i odgovornost imamo mi. Kako? Dakle, Hrvati, politički Hrvati koji djeluju u Bosni i Hercegovini, prvenstveno zadnjih 8 godina. Dakle, 2014. Hrvati obnašaju najviše pozicija u povijesti Bosne i Hercegovine. Na svim ključnim mjestima, pravosuđe po vertikali kontroliramo, financije po vertikali kontroliramo. Ne samo to, i Ministarstvo prometa i komunikacije na razini federacije kontroliramo. 8 godina. 8 godina je period
gdje se može promijeniti svijet, a ne samo riješiti hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Ja sad da sam raspoložen kao vi s onim Miloševićem, ja bih vam sad tu stavio jednu izjavu Željka Komšića koji to isto govori, što i vi. Baš kad je bio u emisiji. On je zadnja osoba koja može govoriti. Dobro, Milošević je zadnja osoba koja bi se borio za građansku državu, ali on isto to kaže. Hrvati u ovom trenutku imaju puno više vlasti u zemlji nego što su imali prije 8 godina. To je neistina. A to ste vi sad rekli? Ja nisam govorio o tome. Ja sam rekao da obnašaju funkcije koje mogu postati instrument promjene rješenja hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini. A to na što se on referira, da Hrvati obnašaju toliko proporcionalno funkcija, to je apsolutna neistina. Zašto onda ne spominje? Ja bih mu kontrirao Federalno ministarstvo unutarnjih poslova. Zašto Hrvat ne može biti na čelu federalnog MUP-a? Dobro, to odgovori. Moram priznati da ne razumijem sad ovo što tvrdite. Prije ste rekli da bi Hrvati s obzirom na ono što kontroliraju u BiH trebali biti u puno boljem stanju nego što jesu. Naravno, ali to nema veze sa proporcionalnošću uposlenih u javne institucije Hrvata, jer imate ustavnu kategoriju da svi konstitutivni narodi moraju proporcionalno popisu biti uposleni u javne institucije. To se ne događa u Bosni i Hercegovini. Tu su Hrvati donji. I ja o tome govorim, a Željko Komšić to prešućuje. Zašto prešućuje? Zato što zadnja je osoba koja može govoriti o pravima Hrvata Željko Komšić. Jer on uzurpira hrvatsko mjesto u predsjedništvu i ono što, vraćam se opet na onu rukavicu što ste bacili, trebali ste ga pitati samo jedno pitanje. Vi ste dobro pitali zašto ne dolazi u one općine gdje su Hrvati. Ali Željko Komšić je lišen osnovne funkcije hrvatskog člana predsjedništva. To je pozivanje na vitalni nacionalni interes. Znate šta vam on kaže? Da on nije hrvatski član predsjedništva. Ali dobro, to je sad galimatija sa Željkom Komšićem. Naravno da nije, on je bošnjački član predsjedništva. Bošnjaci za njega dosta. Ali vi kažete da kad govorite o Komšiću, da što je Dragan Čović bez Željka Komšića? Šta to znači? Naravno, nije ništa. To su ko Ying i Yang. Jel? Pa naravno. I Željko Komšić bez Dragana Čovića je ništa, a Dragan Čović bez Željka Komšića je ništa. Jer ono što sam rekao u prilogu, što će Dragan Čović ponuditi kao političku agendu ako ne na obranu i plašenje male djece babarogama iz Sarajeva? Što će ponuditi? A to i vi govorite isto? Nisam. U čemu ste vi drugčiji od HDZ-a? U čemu? Kad govorite o tome? Prvenstveno smo drugčiji što na politiku gledamo iz života, a HDZ kasta. To je meni jasno, zato jer vi to govorite iz pozicije onih koji nemaju vlast. Da ste u vlasti... Pa razlika je u tome što HDZ živi od neravnopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a mi živimo da neravnopravnost hrvatskog naroda riješimo. Eto, kratko rečeno. Dobro, tu ste dosta jasni. Nadam se da je i kolegica Sanja Miklošević-Pavić će biti jasna za naše gledatelje. Napravili smo prilog od 7 minuta gdje pokušavamo objasniti sve paradokse, ne sve, neke paradokse izbornog sustava u BiH. Vi ste to sad nešto temu tu otvorili. Vraćamo se nakon 7 minuta, dalje je pojašnjavamo. Dok turisti obilaze grad kojeg dijeli naoko nevidljiva, ali jasna podjela s izbornih ih plakata, gledaju mnogobrojna lica. Oni s pravom glasa podijeljeni oko toga hoće li ispuniti svoju građansku dužnost. Hoću obavezno. Obavezno. Čisto sumljam. Dvoumim se, ali čisto sumljam. Mislim da neću, jer ne vidim nikakvu perspektivu u našoj zemlji ako ostane ovakvo stanje, ali ne vjerujem. Tako neću. A Boga mi uvijek neka prevara, izdaja, nepovjerenje. Ne znam šta ću. Trebalo bi biti nešto drugo, novo, bar nove face više. Ovi jedni te isti, vala, više su prešli svaku mjeru. Ne izlazim na izbore iz razloga što ni jedna od ovih opcija i stranaka koje se pojavljuju meni ne odgovaraju. Ja sam jugonostalgičar i ja sam se u Jugoslaviji rodio i ja ne mogu da se kidam po ovim pravilima da se prilagodim tome. A u građansku državu koju zagovaraju ne vjerujem jer nema građana, da je građevinska vjerovu. Ovdje se treba voditi politika koja će spajati ljude, a oni su svi napravili karijere na razdvajanju. Bolje je glasati i za zelene i za penzionere ili šta ja znam, za onaj, neku stranku žena nego za ove koji vladaju 30 godina. Pa ja mislim da u Republici Hrvatskoj se plasira informacije isključivo sa jedne strane i da treba čuti uvijek dvije strane da bi se znala puna istina. Mislim da je to uvijek najveći problem kad kažu kao ništa se neće promijeniti. Jedan glas ne znači ništa, ali to nije nikad jedan glas. Uvijek je onda više ti koji neće glasati.
a nas više može nešto promijeniti. Imamo dosta stranaka, pa izabrat nekoga, pa ako ne valjaju opet za 4 godine druge i tako mijenjati redovno, jel? Uz ogroman birokratski aparat s kojim bi se teško nosile i najbogatije države, kao i iznimno složen izborni sustav, za snalaženje na političkoj karti BiH trebao bi poseban priručnik. Pa šta je PDA? Je to neki porez? A ko je me stavio na tu listu? Ko? Kako sam došao ja na tu listu? Kako? Na osnovu čega? Ja po 2 dana nemam hljeba, nemam kruha, nemam pogače. Ko je mene stavio tamo? Da kreativnosti u kreiranju izbornih lista za ove opće izbore nema kraja, svjedoči slučaj Stanka Ignjatovića i Hadžire Crnovčić i Želeće Krežepča, kandidata za skupštinu Zeničko-Dobojskoj kantona, koji ne znaju kako su i zašto dospjeli na listu Partije demokratske akcije. Kandidat na broju 22 pokreta demokratske akcije iz Banovića za skupštinu Zeničko-Dobojskog kantona Stanko Ignjatović živi u kući koju su mu komšije izgradile. Korisnik je socijalne pomoći i povremeno natničari. Pokazuje prostorije u kojima boravi i kaže da nije spreman da preuzme bilo kakvu funkciju. I mene za predsjednika. Idemo dalje kakav predsjednik i kurac. Međutim, Ignjatović nije jedini koji neće postati predsjednik. Iz istog sela, na listi iste političke partije, našla se i Hadžira Crnovčić, ali na rednom broju 26. Ni njoj nije objašnjeno da će biti na listi za skupštinu Zeničko-Dobojskog kantona. Ni Hadžira ne zna šta je PDA, ne vjeruje da će dobiti glasove, niti zna šta bi radila da je kojim slučajem izaberu. Ovi kandidati neće učestvovati u predizbornoj kampanji. Ostaje otvoreno pitanje kojih je i zbog čega kandidovao. U obilju kandidata, koalicija i listi nije ih lako pronaći, a veliko je pitanje da li će i oni glasati za sebe. Već. Pa kandidovala se. Ja sam kandidovala. Jesi. Tako su realisti pobjedili nad realiste, kako je duhovito primijetio Damir Džeba, no strankama s hrvatskim predznakom nije do smijeha. I u ovom su izbornom ciklusu pogledi uprti prema jednom za Hrvate ključnom pitanju, izbornom zakonu. Mi sada imamo ono što je na sceni bilo nekad u bivšoj Jugoslaviji. Mi ono što smo imali u bivšoj Jugoslaviji kao Miloševićevu politiku, gdje je kroz fingirano načelo građanske države Milošević birao i Albance i Hrvate na isti način. To sada žele raditi Hrvatima i Izetbegović i Komšić. Što rade? Biraju Hrvatima političke predstavnike. Da je na djelu grubo kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma, ali Ustava BiH ne misle samo političari. Ivan Vukoja, pjesnik je i sociolog, no jedan od onih koji ukazuju zašto izborni zakon treba mijenjati. Jer Bošnjaci koji čine 70% stanovništva entiteta federacije, izbornim inženjeringom zapravo mogu potpuno neovisno o hrvatskim glasovima izabrati 2 člana predsjedništva, i hrvatskog i bošnjačkog, i mogu izabrati 6 svojih izaslanika u hrvatskom klubu ovog Federalnog doma naroda. A zakon je takav i ustav da tih 6 izaslanika od 17 mogu kontrolirati zapravo cijeli taj klub. Kada se raspravlja o položaju Hrvata, najčešće se spominje slučaj Željka Komšića, člana predsjedništva BiH, koji je na tu poziciju došao zahvaljujući glasovima Bošnjaka. To je i moralno, i politički, i zakonski, i ustavno nedopustivo. No onima koji ne dijele tu stvarnost, nerijetko je teško shvatiti u čemu je ključni problem. Ja bih rekao da nije dobro iskomunicirana niti u samoj Bosni i Hercegovini, a kamoli u Hrvatskoj. Bosna i Hercegovina je jako komplicirana država, uređena, vrlo složena sa 3 razine, odnosno 4 razine vlasti, tako da je vrlo teško razumjeti sve te potankosti i balansi koji su napravljeni s Dejtonskim mirovnim sporazumom. Izborni zakon je zapravo stvar koja je jako važna za rješenje za Hrvate, prije svega u Bosni i Hercegovini. Za jedan put, rekao bih, njihovog nacionalnog konačnog ozdravljenja. Iz jednog prostog razloga što 30 godina Hrvati u BiH glasuju za jednu političku opciju, rekao bi da su ostali jedini mentalni komunisti. Zašto to rade? To rade zato što su u Grču. Zbog osjećaja da će ih preglasati drugi brojni narodi, prije svega Bošnjaci, koji su im u 3 navrata oteli člana predsjedništva, koji je dogovoren u Dejtonu, i 2 puta su ih izbacili iz vlasti 2000. i 2010. godine. Zbog toga je izmjena izbornog zakona jako važna. Dakle, Hrvati se konačno moraju pluralizirati, što je možda zanimljivo. Dakle, ta izmjena izbornog zakona mislim da bi najviše koristila Hrvatima, a najmanje bi koristila samom HDZ-u BiH, koji bi izgubio praktično dominaciju nad ovim narodom.
status quo je 30 godina, nigdje veze. Stvarno je prešlo. Život prolazi, kako ne shvataju. Ode život. A ljubav je osnovno. Ovo sve drugo, Bože, sačuvaj. Joj, gledamo ovaj prilog i smijemo se, a i nije za smijeh, s obzirom da se radi o ljudima koje smo imali, koji su socijalni slučajevi, koji su se ni krivi ni dužni našli na izbornim listama. Kažu da je to moguće samo u Bosni i Hercegovini. Pa moguće radi trgovanja mjestima u biračkim odborima, radi kvote žena, odnosno manje zastupljenog spola, događaju se ove i ovakve stvari. Aha. Kaže jedan od sugovornika, ovdje se treba voditi politiku koja će spajati ljude, a svi koji su na političkoj sceni je razdvajaju. Znate što ja želim pitati? Jer vi kao čelnik Hrvatske republikanske stranke računate i sa glasovima Bošnjaka? Pa ne. I zašto bi neki Bošnjak glasovao za vas? Pa zašto će glasovati ako smo mi stranka za hrvatskim prefiksom? Mi apsolutno i ne ciljamo biračku skupinu bošnjačkog naroda. Ali ja bi se malo referirao. Pa zato što smo, kad riješimo hrvatsko imate pitanje... Imate prijatelje Bošnjake. Pa, ima koliko pa možda hoćete. Bi im se svidjelo nešto u vašoj stranci što propagirate, a da recimo... kažu, pa evo, ovaj Slaven Raguž je pošten čovjek. Pa dobro, moji prijatelji glasuju. Što se odričete tako olako, i Bošnjaka i Srba? Ne odričem se, ali ja se borim prvenstveno za rješavanje hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, za svoj narod i pa tek onda za čovjeka. Mislim, nije to, kako bih rekao, jedno pa drugo, nego mi je to u istoj rani. Nije to baš tako. Vi kažete da, kad kažete o situaciji u Bosni i Hercegovini, da političke vladajuće elite koje žive svoj svijet u potpuno odsustvo realnosti, sa čijim se posljedicama suočava običan svijet. Pa naravno. Kad to govorite, jest. Onda ipak ciljate na čovjeka, ne na Hrvata, Bošnjaka. Ciljam ja na čovjeka, ali smo mi stranka s hrvatskim predznakom. Ne mogu ja očekivati da će netko iz Goražda glasovati za HRS, bez obzira što, ili šta ja znam, Bošnjak iz Bihaća da će glasovati za HRS. Nije to naša ciljana biračka skupina. Mi smo Hrvati, stranka s hrvatskim preznakom. Pa šta kažete onda ovom čovjeku koji kaže da je jugonostalgičar i da je ne izlazi zbog toga na izbore, nema on svoju stranku, veli? Pa šta ja znam, ima dosta tih stranaka koji baštine taj jugokomunističku ostavštinu. A kaže da ne vjeruje ni ovima koji propagiraju građansku državu, jer je li to laž? Pa tu je u pravu, zato što građanska država u Bosni i Hercegovini jeste jednako bošnjačka država, radikalno bošnjačka država, što se mora naglasiti, jer oni koji promoviraju građanski koncept u Bosni i Hercegovini, promoviraju drugu Republiku Srpsku u vidu Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su Bošnjaci dominantan konstitutivan narod, a Hrvati su nacionalna manjina. E, ali ja se pokušam referirati na ovaj... E, isprika gospodinu Džebi, nije Džeba, nego je Džeba. Krivo smo ga potpisali. Nastavite dalje. Dakle, izborni zakon je kozmetika. Potrebno je mijenjati izborni zakon. Ono što hrvatskom narodu je potreba u Bosni i Hercegovini, ne samo hrvatskom narodu, nego u Bosni i Hercegovini općenito su ustavne promjene. Dakle, izborni zakon staviti kao primarni fokus, kao primarni cilj je malo. Vi ćete time osigurati, da, mi ćemo birati sebi svoje predstavnike, ali nećemo riješiti problem Bosne i Hercegovine kao koncepta. Jer vi imate u Bosni i Hercegovini 5 razina. Jedinice lokalne samouprave, županijske razine, federalna razina, državna razina i predsjedništvo. Oprostite što vas prekidam, ali to je samo podatak koji se vezuje za ovo što ste rekli, koji sve skupa zapošljavaju oko 6000 ljudi koji održavaju taj sustav. Pa pazite, 78% proračuna ide na servisiranje javne administracije u Bosni i Hercegovini, a prosjek u Europi je 17%. I toliki procenat znači leglo korupcije. I tko god ne želi razgovarati o rješavanju ustavno-administrativno-teritorijalnog koncepta Bosne i Hercegovine, ne želi da ta Bosna i Hercegovina ostane ovakva kakva jest, ali ona je kratkoročno neudrživa, kamoli srednjoročno i dugoročno. Izborni zakon je samo korak koji mora voditi ka razgovoru o konceptu Bosne i Hercegovine kao države. I to je kao da imate bolest, vi izbjegavate konstantno da vam se ta bolest dijagnosticira kako bi vi uzeli svoj lijek za tu bolest. Mi smo prvi 2014. izašli sa prijedlogom ustavnih promjena koji je proglašen kao najbolji, ne od nas, nego od strane State Departmenta u tom periodu. Zato što smo ga utemeljili ne na bilo kakvom nacionalnom prefiksu, nego na administrativno-birokratskim elementima, gdje se birokratski aparat praktično smanjuje za pola.
Dobro, da, ali dajte govorite i praktično. Kako ne s nacionalnim preznakom? Vi ste se faktički zauzeli za treći entitet. Mi sad imamo treći entitet. Mm-hmm. Županije su praktično hrvatski entiteti. To što HDZ-ovska vladajuća struktura oslabljuje te županije na uštrb a jača federaciju, to je sasvim druga stvar. Ali Hrvati trenutno imaju i Bošnjaci to vrlo dobro znaju da su županije, odnosno kantoni, ili pravno-terminološki pravilni izraz kantoni, su biti 10 entiteta. A zašto mi moramo imati 10 entiteta? Jer u Washingtonski sporazum je potpisano da će Federacija Bosne i Hercegovine biti podijeljena u kantoni. Nije rekao će li biti 2 ili 10 ili 50. Dobro. Prema kako? Ali dobro, to vaše rješenje sigurno kod Bošnjaka, ne sigurno, nego kod njihove glavne partije stranke nije naišlo na odobravanje. Dakle, ja sam razgovarao sa par čelnika bošnjačkih stranaka o našem i oni su rekli to je najbolje rješenje, ali ako ga mi, kad bi mi pristali na to, mi bili izdajnici. Zašto? Zato što od tih 78% javnog proračuna koji ide u javnu administraciju, 2/3 ide u Sarajevo. I vi praktično imate sad situaciju da Sarajevo financijski diskriminira ne samo hrvatske županije, nego i svoje, Tuzlansku županiju, koja je također ima stanovnika možda čak i više nego Sarajevo. Diskriminira svoje kantone Sarajevo. A oni ne žele o tome razgovarati. Neki dan sam gostovao na federalnoj televiziji gdje sam to otvoreno rekao predstavniku stranke koja je na vlasti u Sarajevo. I on je rekao u redu. To je činjenica. Čujte, s obzirom da smo uvodno rekli da je Andrej Plenković ovdje uplatio izvjesni humanitarni iznos na moj račun, ja vas moram i pitati što vi, gospodine Raguž, mutite tu vodu, što fino ne podržite Borjanu Krišto kao kandidatkinju iz redova Hrvatskog naroda za članicu predsjedništva, a ne ovako mutite vodu i ko zna, opet će Komšić, kažu ovi iz HDZ-a, zbog vas biti izabran. Ako Komšić bude izabran, on neće biti izabran zbog nas, nego zbog Dragana Čovića koji je kandidirao gospođu Krištu za kandidata. A što je ne podržite? Što vam smeta kod nje? Pa evo, uzmite, sad vi dođete u nedjelju, dolazite na izborni dan i uzmete onaj listić za predsjedništvo. Vidite Željka Komšića i Borjanu Krištu i postavite sebi pitanje tko će napraviti bolje, tko će napraviti nešto bolje za hrvatski narod. Neće ni jedno ni drugo. Isti su? Ne. Ja govorim ko će u praksi promijeniti nešto. Mi smo imali Dragana Čovića za predsjednika, šta je čovjek napravio u 4 godine? Nije apsolutno ništa. I onda se postavlja pitanje ko će napraviti manju štetu. I onda sad tu ja ne znam odgovor. I ja neću implicirati ljudima kako nećete će... Nećete reći za koga trebaju glasati? Ne, neka ljudi glasuju po svojoj savjesti i kako žele. Nek postave ova dva pitanja. Ko će učiniti život hrvatskog čovjeka bolji i kvalitetnijim? Željko Komiš ili Borjana Krišto i neka na osnovu tog odgovora glasuju za jednu ili drugu ili nek prekriže listić. Što mislite, ko će pobijediti? Nažalost, mislim da će pobijediti Željko Komiš. Zašto? Nakon ovoga medijskog harakirija kojeg je napravio Denis Bećirević zadnjih dana, mislim da će dobar dio njegovih glasova ići na Komšićevu stranu. Zašto vi niste izašli sa svojim kandidatom? Normalno se postavlja pitanje, pa ja vas ne bi ovdje sad zato što mi razumijemo političke okolnosti u kojima se hrvatski narod nalazi u Bosni i Hercegovini. Razumijemo da ne možemo imati dok god se ne izmijeni izborni zakon dva ili više kandidata, dok god nam mogu nametnuti našega kandidata za predsjedništvo. Mora biti jedan ispred Hrvata. Ali mi od listopada prošle godine kontinuirano govorimo da mora biti jedna osoba neovisna koju će podržati svi. Ne mislim pod svi, ne mislim sve političke stranke, nego svi Hrvati u Bosni i Hercegovini. Jer Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju izvrsnih intelektualaca, politički pismenih ljudi. Par ih je ovdje bilo u vašem prilogu, da sad imena ne spominjem, koji bi podržali svi i koji bi motivirali ljude da izlaze na izbore i motivirali da u što većem broju izađu glasovati. Kad je to odbijeno, rekli smo, može i član HDZ-a, zašto ne? Ali da ne bude netko ko... Ko bi vama iz HDZ-a bio prihvatljiv? Pa neću sad govoriti imenima, ali tamo ima i korektnih i poštenih ljudi koji itekako su politički pismeni, ali itekako ne mogu doći do izražaja u našim političkim strukturama zbog autokracije koja vlada u toj stranci. Kada sam vas pitao, kada smo razgovarali o teritorijalnoj podjeli i o trećem entitetu, naravno da se postavlja i pitanje, to sam vam zaboravio postaviti, što s Hrvatima u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine? I Mostar i Zagreb
digli su ruke od tih Hrvata, odnosno samo nominalno tu i tamo se čuje ajde, trebali bi se vratiti, ne znam, u prostor oko Banja Luke ili od tamo odakle su iseljeni. Međutim, više manje svi ste vi na Hercegovinu skoncentrirani. Ne, to apsolutno nije istina. Tko god pročita naš prijedlog može vidjeti itekako da mi tretiramo problem Hrvata u Republici Srpskoj. Ne samo problem Hrvata, nego svi manje zastupljeni. Znamo, taj vaš teritorijalni preustoj ne obuhvaća Hrvate u Republici Srpskoj. Itekako obuhvaća. Republiku Srpsku niste dirali u teritorijalnom preustoju. Kako ćete dirati kad je Republika Srpska dejtonska kategorija? Republika Srpska je, ja neću nuditi ovdje bajke ljudima. Uništit ćemo Republiku Srpsku, proglasimo treći entitet. A šta s tim Hrvatima koji su ostali? Mi smo predložili sljedeće. Imate cijeli niz organskih zakona koji se mogu itekako, ako postoji političke volje, mijenjati kako bi se poboljšao status Hrvata u Republici Srpskoj. Primjerice, izmjenama i dopuna zakona o načelima lokalne samouprave. Vi možete formirati pojedine općine, Plehan, Derventa, Komušina, gdje su Hrvati obnovili svoje kuće, ali im se ne dopušta povratak. Formiranjem manjih općina u Republici Srpskoj, mijenjanjem organskih zakona ili mijenjanjem načina odlučivanja u Vijeću naroda u Republici Srpskoj, stvarajući paralelu zaštite vitalnih nacionalnih interesa u ERS-u kakva postoji u Federaciji Bosne i Hercegovine, vi, a što mi predlažemo, itekako možete riješiti problem ne samo Hrvata kao manje zastupljenog konstitutivnog naroda u Republici Srpskoj, nego i svih drugih koji nisu Srbi. Ja kad vas pitam ovdje da ne dirate u teritorijalni preustroj Bosne i Hercegovine, ne dirate u Republiku Srpsku, ajde mogu i dalje nastaviti. Vi kažete, ok, zašto mogu i dalje nastaviti? Je li to zato što je sad Dodik najveći suradnik hrvatskom narodu, na neki način ruka podrške tom hrvatskom narodu, kako se to komentira i sa strane Zorana Milanovića i sa strane Andreja Plenkovića, malo tiše ovdje u Hrvatskoj? Koliko god se ja slagao sa dosta toga što Milorad Dodik govori, on nikakav partner ni saveznik Hrvatima nije. Nego je činjenica ta da trenutno situacija, odnosno stanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, njemu ide na ruku u njegovoj političko marketinškoj agendi. Kako onda gledate na činjenicu da recimo hrvatski predsjednik odlazi u privatne posjete kod Milorada? Pa nek ide privatno kome god hoće. Ja to apsolutno mene niti zanima kome on privatno ide, niti šta radi u svojem privatnom životu. Mene, ali ono što je na primjerice što je rekao, čuvajte mi Republiku Srpsku, ono je porazno. Ono je ne samo porazno, ono je izdajnički. Jel? Ma slažem, ne možete ono govoriti znajući što se događalo u Republici Srpskoj, znajući koji su žrtvu Hrvati. Zašto nije došao u Briševo pa rekao čuvajte mi Republiku Srpsku? Gdje je rješenje slučaja? Dakle, sad je Dodik partner. Sad ta isti Milorad Dodik je pomogao da odgovorni za pokolj Hrvata u Briševu neometano odu u Republiku Srbiju, dobiju srbijansko državljanstvo i sada su nedostupni pravosuđu Bosne i Hercegovine. Moram se referirati na prilog nikako da dođem do toga. Nametanje Hrvatima nije počelo sa Željkom Komšićem. Ponavljam, počelo je početkom 2002. Prvenstveno primjerice u Bihaću. Dakle, vi možete, što sam vam bio počeo govoriti, promijeniti svoju nacionalnost preko noći da bi postali Hrvat. Vi na lokalnim izborima u Bihaću 2002. godine ste imali tri Ibrahima, sva tri različite nacionalnosti. Jedan Bošnjak, jedan ostali, jedan Hrvat. I taj kontinuitet izbora Hrvata se nastavio i dan danas. Tako imate u Unsko-Savskoj županiji predsjedavajućeg skupštine Ramiz Halkić, koji je dužnosnik Međuislamske zajednice, a predsjedavajućeg općinskog vijeća Zulfikar Handurkić, ja mislim da se zove čovjek. Imate u Goraždu Edima Fejzića, kojemu je oporbenjak čestitao Božić i ovaj šta ti meni čestita Božić i počeo ga pred kamerama. Znam sve, ali možda i nesvjesno. Vi ovdje otvarate jedan veliki paradoks, a to je da ste postavljanje ovih pitanja u stvari na neki način uputili na to da je besmisleno da ljudi biraju Hrvate, Bošnjake i Srbe. A vi se za to zauzimate. Jer svako može reći sutra dan Slaven Raguž danas Hrvat, ok, ali vi se možete sutra izjasniti ko je Srbin, kako ću ja provjeravati da i u stvari nema provjere ko je Srbin, ko je Hrvat. Yes. Vi možete sutra se kandidirati za srpskog, dobro, nema srpskog člana predsjedništva, lupetam. Ne. Ali mogao bi se kandidirati kao srpski zastupnik u skupštini HNZ-a. Pa to je stvarno paradoks. Pa jest. To su činjenice. A zato ja govorim da izborni zakon je samo kozmetika.
Moramo razgovarati o konceptu Bosne i Hercegovine kao države. Ajmo je urediti na osnovu izmjenog administrativno-teritorijalnog teritorijalnu organizaciju, da mi možemo razgovarati o građanskoj državi. Jer ne smijemo zaboraviti, više od 98% zastupnika se bira po građanskom modelu. Problem je samo doma naroda. I problem je samo koncepta na osnovu kojeg je moguće drugima birati predstavnike. Jesu li za vas Slobodan Praljak i Jadran Kuprlić heroji? Dobro pitanje. Slobodan Praljak jeste, Jadran Kuprlić nije. Unatoč presudama? Haški sud je politički sud. Ja, da se razumijem, ne negiram zločine HVO-a. Da pače, sramim se svih zločina HVO-a i u obitelji sam imao problema zato što su moji članovi obitelji pokušavali spriječiti određena nasilja nad nehrvatima, ali Haški sud je politički sud i s time ću završiti. Je li imao ipak neku pozitivnu ulogu u razračunu sa, da tako kažem, ostavštinom prošlih ratova? Neki ljudi za koje ćemo i se i vi i ja složiti unatoč tome što vi kažete da je to politički sud, da su ratni zločinci, ipak su osuđeni kao takvi ratni zločinci. Pa jesu, ali uzmite samo primjer zločina armije Bosne i Hercegovine. Armija Bosne i Hercegovine imala 331 koncentracijski logor na području ratnih događanja u Bosni i Hercegovini. Gdje su odgovorni? Gdje su nalogodavci tih zločina? Vi nećete naći niti jedan pisani dokument gdje je naređeno od strane HVO-a da se počini zločin. A od armije Bosne i Hercegovine, ja ću vam izlistati 3-4 direktive koje je potpisane od Sefera Halilovića još od 1991. godine, gdje se može govoriti o nalogu na zločin. Samo ću spomenuti Grabovicu. Grabovica je daleko iza bojišnice, dakle daleko u teritoriju gdje se pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine imate, ne znam kako je naslov dokumenta, ali imate direktnu zapovijed Sefera Halilovića gdje prebacuje vojne snage iz Sarajeva na područje Jablanice, da nakon toga se događa genocid u Grabovici. I sada vi govorite, zato govorim da je politički sud, gdje su ti zločini? Zašto na kraju ispada da su samo Hrvati i Srbi radili zločine u Bosni i Hercegovini, a kad su radili sve tri vojske? Kaže jedan naš državnik, kaže, Bosni i Hercegovine uopće nije bilo između dva rata. Komunisti su je izmislili poslije drugog svjetskog rata, vratili na scenu, čak muslimane proglasili nacijom. Što vi kažete? Ba ne znam šta bi tu komentirao. Nema se tu šta komentirati. Da, to je Franjo Tuđman izjavio. Neću, ajde da ne ponavljam vašu foru, koju sam, by the way, nevažno, da ne ponavljam vašu foru. Pa slobodno vi citirate. On kaže dalje. Imam ja zamjerki za Franju Tuđmana. Kaže, tobože, to su napravili da bi riješili suprotnost između srpskog i hrvatskog naroda, ali jesu li u tome uspjeli? Nisu. Dakle, nisu. To je 1991. izjavio. No dobro, Bosna i Hercegovina može li u Europsku uniju ovakva? Ne može. Ne može, ne zadovoljava niti jedan onaj primarni uvjet za ulazak u Europsku uniju. Dakle, prvo nismo eto privid pravne države, ko što je Hrvatska, ponavljam. To drugo, u Bosni i Hercegovini nemate ni funkcionalno pravosuđe, niti funkcionalnu državu. Vi imate, evo, prvenstveno načelo supsidijarnosti, na osnovu kojeg se, za koje se ja zalažem, na osnovu kojeg je Belgija primjerice postala od unitarne države sasvim funkcionalna država. Isti model smo mi primijenili u našem prijedlogu ustavnog administrativnog preustroja Bosne i Hercegovine i ne valja. I vi dok god od Bosne i Hercegovine radite i želite graditi zemlju dva naroda, srpskog i bošnjačkog, ona nikada neće ući u... Rekli ste mi da je vam je Hercegovina domovina, a Bosna? Bosna i Hercegovina. Aha, dobro. Znate zašto sam rekao Hercegovina? Zato što ovdje na HRT-u svi, došli ste iz Bosne. Pa, tako uvriježilo. Najčešće ljudi ne misle ništa loše, ali ma, dobro. Naravno. I vi ste u pravu kad inzistirate na tome. Zato sam rekao ja namjerno. Pogotovo u ovakvim emisijama. A ne znam, eto, prošao sam u 7. mjesecu tu BiH radeći taj putopis. Eto, najavljujem i sad u utorak u 21.40 idemo kanjonom Vrbasa, Jajce, Jablanica i tako dalje.
Za razliku od ovog što smo danas razgovarali, što ćemo u nedjeljom u tri nastaviti, trudio sam se prikazati neku drugu Bosnu i Hercegovinu bez politike, samo prirodne ljepote. Pa, i ljudi, pa dokle stignemo? Bosna i Hercegovina je zemlja sa nevjerojatnim potencijalom, i gospodarskim, i turističkim, i ljudskim potencijalom, koji se ne iskorištava, ne samo da se ne iskorištava, nego se zloupotrebljava. Hvala vam za sada. Poštovani gledatelji, bilo je to u ovih 55 minuta. Sve tko nas želi gledati dalje može na YouTube-u u nedjeljom u 3. Ovi koji odlaze, doviđenja, do sljedeće nedjelje. Evo nas.
Poštovani gledatelji, još jednom dobar dan. Evo vas u Nedjeljom u 3, svojevrsnom podcastu emisije Nedjeljom u 2, gdje gost današnji Slaven Ragoš će odgovarati na vaša pitanja koje ste tijekom tjedna postavljali. Krenut ćemo, hajde da tako kažem, s nekim gastronomskim. S obzirom da je ovo kao podcast trebala biti malo opuštenija atmosfera, pa hajde da ne tupimo samo po politici. Pita Zoran Bobić, kaže, gdje je najbolja janjetina u Bosni i Hercegovini? Ili barem u Hercegovini, što znate. Ja sam tu lokal patriota. Udovice kod Mostara, Sretnice kod Mostara. Da? Eto. Vi ste, volite janjetinu? Volim ja janjetinu, nisam nekakav onaj sad da sam poznavatelj, ali ono, dobro. Mislim da je tu. Kaže Mišo Bandov, glasao bi za Raguža kad bi rekao da će Burek opet biti 2 marke. E sad to, ako je... Ne znam koliko je, ne znam da je poskupio, nisam godin. Pa ne znam, valjda po ovome valjda je skupio 2 marke. Tako da, kad se vrati na 2 marke, imate glas od jednog gledatelja. Tako da, obećajte nešto. No. Ako ništa, obećajem da će biti mesa u bureku, eto. Jel'a? Eto, to je. Dobro. A sira u sirnici? Da, sira u sirnici. Dobro. E, kad smo kod toga... E, slušam. Vi ste postavili pitanje u Livnu onome šta je... On je, taj za vas zelje, on je rekao spanak. Nije samo spanak. Oni stavljaju spanak, špinak. Da, samo i blitva je, a imate divlje zelje koje, zbog kojeg je dobila onaj... Da. Sjetio sam se to kad sam gledao... Mamuze stavljaju, ko ne zna, govorimo o vjetru u kosi i činjenici da smo boravili iznad Livna tamo. Oni divni konji, prekrasno sve. I onda smo jeli jednu zeljanicu. Jer češće domaćice češće koriste divlje zelje za, za zeljanicu. To rade i u Dalmaciji. Dosta znaju koristiti divlje zelje. Dobro, mislim da je ovo mama od Marina Mamuze. Ona koristi špinat. Ili je taj dan bio samo špinat. Ne znam sada. Livanski sir, to je... Ne možeš ga prenijeti izvan BiH. Šta je to sad došlo? Kažu da su kazne, ne znam, ono... Preko... A to je ono što mi pokušavamo sada napraviti. Jedan prijedlog kojeg ćemo gurati i preko zastupnika Mosta i preko Evropskog parlamenta, a to je proširenje pograničnog pojasa sa 5 na 30 kilometara. Pogotovo to bi riješio problem hrvatskih županija kada se uđe u Schengen. Da. Jer vi sada imate situaciju da u pograničnom pojasu one pogranične propusnice mogu uzeti par naselja samo, većinom su to pašnjaci. Mm-hmm. A dokumenti Evropske unije dopuštaju proširenje, ne samo proširenje na 30 km, nego ako tih 30 km područje graniči s nekom općinom, primjerice kao što je slučaj sa Kupresom, obuhvata cijelu površinu općine Kupres. Mm-hmm. I to ćemo mi furati kroz... Mogu furati jer podcast je. Mogu tu uličnu... Mogu ja priznati da smo prenijeli sir. Premda sam rekao, nemojte me, samo su nas svi... U Livnu su nas fenomenalno pogostili. Hvala još jednom ljudima koji su bili tamo i naravno dali su jer nas sramota sir. Je da, sramota je, da, ne samo livanski sir, vi imate u Posavini vrhunskih kulena i suhomesatih proizvoda koji također imaju problem sa izvožnjom. Da. A vrhu ljudi dolaze iz Vinkovaca. Da, moraju švercati to nominalno. Tamo. A nekad su ljudi u toj, dobro, to je bila juga prije, tamo su mi rekli u Livnu, da su nekad živjeli od prodaje livanjskog sira u Splitu. Tako je. I sad vi imate dakle, turističku sezonu u Dalmaciji, ljudi ne mogu kupovati proizvode iz Livna, iz Kupresa, iz Glamoča, iz Tomislavgrada radi ovih restrikcija. Na ovaj način, a što postoji, što bi mogli sad posebno temu odnosa Republike Hrvatske sa Bosnom, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, postoji način kako taj problem riješiti. A da se Evropska unija, institucije Evropske unije ne naljute. Proširiti pograničnih pojas na 30 km i problem riješiti. Ivo Tuto Petrović kaže, pitanje za Nedjeljom u 3. Kako vidi podjelu Bosne i Hercegovine koju su predložili, gledajući na Hrvate, sad je to je ona nastavno ono o čemu smo razgovarali, izvan hrvatskog kantona, i ti Hrvati izvan hrvatskog kantona izgubili bi brojne institucije u blizini. Na primjer, gdje će se liječiti Hrvat iz Usore? Kao što sada ne može u Doboj, tako neće moći ni u Tešanj ako se ovo Ragoževo zaživi. Dakle, itekako je problem riješen. Evo, ja ću vam uzeti samo primjer Vareša za vrijeme Herceg Bosne. Dakle, nakon što je pao Variš pod ruke armije Bosne i Hercegovine, Hrvati su bili stisnuti na 14 kilometara kvadratnih područja općine, gdje su otvorene sve institucije
Hrvatske Republike Herceg Bosni financirani iz Mostara i Gruda. I funkcioniralo i zdravstvo i školstvo i tu su dolazili ljudi iz Tuzle, Zenice, Živinica, Srebrenika, Srednje Špionice i koeficijent povrata prognanih i izbjeglih u tom periodu je veći nego svih godina poslije do danas. Postoje ti statistički podaci u Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Prema tome ne samo da neće biti zaboravljeni, nego će biti kvalitetnije i bolje zastupljeni. Dražen Primorac kaže, zašto kao opozicija Čoviću nikad nije podnio kaznene prijave protiv Čovića ili protiv ostalih članova HDZ-a BiH, ako mu je kristalno jasno kako su štada, kada i gdje pronevjerili? Dakle, protiv Dragana Čovića osobno ja nemam apsolutno, on mi uopće ne predstavlja nekakav autoritet u životu da bi ja sad se za njega referirao. Mm-hmm. A mi kao stranka smo podnijeli sigurno nekih 20 kaznenih prijava, primjerce zbog nenamjenskog i netransparentnog utroška sredstava za zaštitu i spašavanje na razini županije i na razini federacije. Ono što je, što je kasnije postala afera respiratori u koroni, da. Mi smo je najavili 2017. Našim prijavama, jer su novci koji su trebali za zaštitu i spašavanje pronevjereni na zabavu Fahrudina Solaka koji je kupovao kvadove javnim novcem i svoje prijatelje Raju vozao po brdima Bosne. Mi smo radili te sad. Naše tužiteljstvo funkcionira na način da te kaznene prijave, jednako kao i ove što smo radili protiv Šefika Džaferovića i Bakira Izetbegovića, stoje tamo. I zato mi predlažemo, mi ćemo sad predlagati izmjene i dopune kaznenog zakona gdje će biti jasno definirani rokovi od prijave do reakcije tužiteljstva. Pa sad, ako sam ja pogrešno prijavio, nek se mene kazni. Ako ima temelja, ne gonjaju. Tako da mi ne samo da radimo na kaznenim prijavama, nego da smo im već odradili sigurno 10 i više. Dobro. Kaže Mrka Ada, to je valjda neki pseudonim. Gdje ti njega pitaj kad će Hrvatska nadgradnja u BiH, a tu, ja mislim da tu misli na vas, praviti budalama hrvatsku bazu. Kaže, HDZ u Bosni i Hercegovini ima bezbroj grijehova i treba otići sa scene. Ali HDZ nije odgovoran za trenutno loše stanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kriva je ekonomska situacija i oni koji izabiru stranke s nacionalnim predznakom. Tu bi sad vam mogao jedno milijun primjera iz života kako funkcionira u praksi briga HDZ-a o hrvatskom narodu. Evo, krenut ću kad već... Ajmo jedan primjer. Pa evo, u zakup poljoprivrednog zemljišta u Odžaku, gdje je uključena i vlada Republike Hrvatske koja gura firme iz Republike Hrvatske, a ne dopušta seljacima iz Posavine da koriste državno zemljište, a oni kupili strojeve, investirali u kreditima u strojeve, ne mogu koristiti to državno zemljište i sad zjapi neiskorišteno. Dragan Čović dolazi tamo, kaže, nemojte me državno zemljište, ništa, to ćemo poslije izbora. A još veći primjer, u Skoplju, rudnik Gračanica, koji želi proširiti svoje poslovanje. A da bi proširio svoje poslovanje, moraju se iseliti dva hrvatska povratnička naselja u Skoplju. Uskoplje koje je toliko propatilo u domovinskom ratu, sad i se želi iseliti. I ko je tu ustao? Naravno, ekipa iz HRS-a se usprotivila i neće im proći to. Ja evo govorim sad u kameru, neće vam proći to. I šta dolazi ekipa iz HDZ-a? Pa to je jedan dio našeg koalicijskog dogovora, to je njihovo legitimno pravo. Šta vama smeta? Preselit ćemo vas na 10 godina, pa se vi vratite kad eksploatacija toga materijala bude gotova. A mogu bih vam sad nastaviti tih primjera i primjera, ali evo da ne bude sve negativno. Mi smo zaustavili zajedno sa nevladnim sektorom izgradnju mini hidroelektrana u Mostaru na Bunskim kanalima. Gdje sam ja jedan zastupnik u Skupštini HNŽ-a jedini bio protiv 2019. kad se usvajala informacija o Ministarstvu poljoprivrede koji je dao to u koncesiju i gdje je meni prijetio, ministar kaže ja ću je do kraja, ne samo jednu, nego obet ću sagraditi. Ja kažem, šta će, i on meni ovako, šta ćeš ti, jedan tu si došao, šta ti možeš tu? Ja kažem, rekao, replicirao naravno, ne samo da nećete sagraditi niti jedno, nećete onaj kamen temeljac postaviti pa da se slikate tu. I veliki naravno, su novci što se tiče izgradnje tih mini hidroelektrana. A ne samo to, i koncesije, spominjao sam vam prije emisije koncesije u Herceg-Bosanskoj županiji, to je
pa usudi se reći i itekako ogroman kriminal koji ide na ruku koji nekakvim kineskim investitorima koji su neka... Negdje... Vidite, vi imate problem te vrste, a u Hrvatskoj, baš sam razgovarao s jednim čovjekom koji pak kaže u Hrvatskoj se ništa ne može izgraditi što se tiče tih mini hidroelektrana, a imamo ogroman potencijal vodni. Međutim, kod nas je regulativa takva da ništa, odnosno jako malo ih ima. Ali, dakle, Bosna i Hercegovina i Bugarska su jedine države koje izvoze struju. Imamo 40% viška, energetskog viška i mi je izvozimo. Ali Bosna i Hercegovina ne profitira od tog izvoza. Kad su cijene 300-400% povećane, ne možemo mi profitirati od cijene jer smo mi potpisali ugovore sa kineskim nekim kreditnim investicijskim bankama gdje je tamo definiran ugovor ta cijena koja je bila od prije 4-5 godina ili 3 i sada tu razliku naplaćuju Kinezi. Mm-hmm. I to vam je Bosna i Hercegovina. Pa dobro, to mi je poznato. Ali evo, slučaj INE i... Na vodno, energetski. Dakle, ja sam, kako smo se borili protiv mini hidroelektrana, istraživao koliko ljudi zarađuju zemlje od ribolovnog turizma. Slovenija 300 milijuna eura od ribolovnog turizma zarađuje. 300 milijuna eura. Hrvatska negdje 8-9. Dakle, ni Hrvatska ne iskorištava. Da, ne iskorištava. Sad, ja mislim da je veći tu potencijal gospodarsko, turističko, ekonomski... Ako nešto nego... imate rijeke. To je tako u svakom slučaju. I planine. E sad, vi govorili ste ovdje o neravnopravnosti Hrvata u izbornom procesu u Bosni i Hercegovini. Sad Dino Musić okreće pilu naopako. Kaže, Hrvati iz BiH imaju pravo glasati na predsjedničkim izborima u Hrvatskoj, ali i u Bosni i Hercegovini. Znači li to da su u BiH neravnopravni, to jest višepravni? Je li to ta neravnopravnost o kojoj priča Raguž? Pa recimo, imate Talijani mogućnost birati dva predsjednika. Talijani iz Austrije i Švicarske glasuju na talijanskim izborima, glasuju i Austriji u Švicarsku. Američki državljani koji žive van Sjedinjenih Američkih Država glasuju i za svoje autohtone države i za izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. To je osnovno demokratsko pravo suvremene političko-demokratskih odnosa. Prema tome, ja tu apsolutno ne vidim taj višak prava kojeg spominje taj gospodin. Kad biste se kojim slučajem kandidirali pa i postali član predsjedništva BiH iz redova hrvatskog naroda, što bi vam posao bio? Tu nema velikih ovlasti, ali nekih ima. Ima i tekako velikih ovlasti. Ja sam vam spominjao onaj mehanizam koji Željko Komšić ne može koristati. To je pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Vi možete utjecati na sve zakone u koji se donosi i na razini Bosne i Hercegovine, na razini federacije. Druga stvar, možete utječete na vanjsku politiku Bosne i Hercegovine. To što Željko Komšić samo pije i jede po svatovima, upada ljudima na svadbene fešte, nama ide na ruku zato što čovjek očigledno ne zna razstvo, mogu bi nam štete napraviti koliko hoće. Ko što nam je pravio... Što biste vi recimo da ste član predsjedništva što se u pogledu vanjske politike? Što biste drugčije? Prvenstveno borio bi se da Bosna i Hercegovina bude suverena država. Da stvorimo uvjete da OHR izađe iz Bosne i Hercegovine. Da konačno... To biste s Dodikom našli odmah ruku prijateljstva? Ne bi našao zato što apsolutno imamo suprotno različite načine. Mislim, on to isto želi. On to želi, ali kako bi nastavio koruptivnu neku svoju hobotnicu održavati na životu i ne samo održavati, alimentirati njenu snagu. Mm-hmm. Ja želim stvoriti društvo u kojoj će zakon vrijediti jednako za sve i u kojem će svi imati jednaku mogućnost uspjeha u životu na osnovu struke, znanja i umijeća, ne na osnovu stranačke iskaznice ili rodbinske povezanosti. Mm-hmm. I naravno napraviti pravnu državu, da pravosuđe profunkcionira, jer je to rak rana Bosne i Hercegovine. Što bi vas zadovoljilo na ovim izborima, pa ajmo polako prema kraju, što bi vas zadovoljilo, kakvi rezultati? Pa da uđemo na svim razinama gdje smo se kandidirali. To bi nas zadovoljilo. Ankete su nam, kako bih rekao, govore u prilog tome. I što ćete onda, praktično, ako se to dogodi? Ako se to dogodi, nastavit ćemo praksu koju radimo do sada u tijelima vlasti gdje smo izabrani. HRS-ovi zastupnici, vijećnici su po svim analizama nevladinog sektora najaktivniji, najproduktivniji u tijelima vlasti gdje nas je narod birao. I nastavit ćemo taj trend. Ja sam vam spomenuo, ja sam jedan u Skupštini Županije HNŽ, gdje sam uspio napraviti neke stvari. U Gradskom vijeću grada Mostara imamo 3 vijećnika koji su itekako dali do znanja da HRS
može i zna i umije mijenjati sve, bez obzira što nismo dio vlasti. Dobro, hvala vam lijepo. Hvala vama na poziv i na mogućnost da s vama razgovaram. Nema problema. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Vidimo se na nekom proputovanju kroz Hercegovinu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovih, sat i 15 minuta. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.